U vikendu za nama još jedna u nizu prometnih nesreća u ulici Andrije Hebranga. Starija ženska osoba zadobila je teške tjelesne ozljede prilikom prelaska ceste na pješačkom prijelazu, a krivac se nakon same nesreće nije niti zaustavio. Pa nesreća se dogodila nešto prije 8 sati na pješačkom prijelazu na kojem je teže ozlijeđena pješakinja koju je udarilo osobno vozilo koje je nakon toga napustilo mjesto događaja. Mi smo putem medija pozvali sve očevice ove prometne nesreće da nam se jave obzirom da nemamo počinitelja ove prometne nesreće. Ako imamo nekoga od svjedoka, evo, molimo da se jave policiji na broj 192 i da nam pomognu u pronalasku počinitelja. Iz Udruge Sigurnost u prometu Dubrovnik godinama upozoravaju na važnost usporavanja prometa, posebno na mjestima gdje su pješački prijelazi postavljeni na nepreglednim i izrazito opasnim mjestima. Nažalost, evo i dan danas ništa se nije promijenilo. Vertikalna i horizontalna signalizacija na kolniku i uz kolnik je još gora nego prije 3 godine. Posebice se to odnosi na ulicu Sinjska koja graniči, ima raskriže s ulicom Andrije Hebranga i gdje znamo za onaj vrlo opasni pješački prijelaz koji se nalazi na predjelu zvanom Šumica, gdje i danas imate tu hortikulturu koja je zarasla, gdje se ne vidi prometna signalizacija, gdje predočnik brzine ne radi, gdje obilježeni pješački prijelaz je nevidljiv, doslovno bezbojan. 2018. godine iz grada Dubrovnika poslali su jasnu poruku kako se rješenje ovog problema očekuje u najkraćem mogućem roku, te kako je sami postupak već pokrenut. Već prije su bile nekakva rješenja koja nisu rodile plodom i umanjivači brzine i mnoga druga rješenja i znakovi. Sad se pristupilo izradi rješenja koji uključiva postavljanje ležeće policajce. To rješenje mora dobiti suglasnost od policije jer vjerujemo da će to biti na kraju konačno rješenje koje će umanjiti brzinu vozila na toj dionici. No od tog obećanja u ulici Andrije Hebranga stanje je sve gore. Moram naglasiti da na navedenom pješačkom prijelazu u ulici Andrije Hebranga na više njih, a posebice na ovom na Šumici, se u zadnjih 15 godina dogodilo više prometnih nesreća u koje sam siguran da je poginulo, nažalost, preko 10 života. Mi smo ih od 2018. godine do danas tamo zabilježili 48, od toga 32 sa teže ozlijeđenim osobama, 15 sa materijalnom štetom. Na predjelu Šumice uveden je i predočnik brzine, koji, kako ističu iz Udruge Sigurnost u prometu, situaciju često pogoršava. Zašto? Zato što imamo situaciju da mladi vozači, znajući da nema doze represije, da neće biti sankcionirani ako taj predočnik, taj čombo bude rasplakan i prekaže vašu brzinu od nekih 100 km na sat, da neće biti kažnjen, nažalost taj predočnik se pretvara u sredstvo za dokazivanje. I onda imate mlade ljude koji idu vidjeti koliko njihov motocikl ili njihovo vozilo ide brzo i da vide koji će im taj predočnik izbaciti brzinu. Iz Udruge Sigurnost u prometu poručuju kako će apele nastaviti slati sve dok građani ne budu sigurni, a građani upravo u ovom trenutku potpisuju peticiju da se u ulici Andrije Hebranga napravi nešto po pitanju sigurnosti. Peticiju će proslijediti Upravnom odjelu za promet.